Dobar dan i dobrodošli na uvodni video predmeta osnovne tehnike. Moje ime je Vladimir Šimović i ja ću vam ovaj semestar predavati taj isti predmet. Nekim od vas ću držati autorne vježbe, a nekim od vas ću držati laboratorijske vježbe. Kako god sam ja izvodila ove godine. Šaljam vam pozdrav iz svog ureda, to je iz naše predavone, dakle ću vam zapravo držati ta predavanja, snimati te videe i generalno držati konzultacije. Tu sam, da vam se predstavim ovako malo uživo, da me vidite kako izgledam, pošto se definitivno nećemo vidjeti uživo već još neko vrijeme. Te zapravo da s vama porazgovaramo po meni dvije bitne stvari prije nego što uđemo u tome na koji način će izgledati održavanje nastave na ovom predmetu ove godine, to je ovaj semestar. Dvije bitne stvari o kojima bih volio porazgovarati s vama u ovom trenutku su: zašto je predmet težak, tj. Objasniti da je težak i objasniti zašto, te kako zapravo se suoči s tim, te drugo, iz kojih fizičkih knjiga materijala učiti pripremati ovaj predmet. Pa krenimo redom. Ovaj predmet je težak. Dakle, predmeti osnovne tehnike i elastetni magnetizam, znači to su dva predmeta, elastetni magnetizam je nastavak ovog predmeta, su dva najteža predmeta na prvoj godini elektrotehnike na tehničkom učilištu u Zagrebu. Odgovor zašto je, kompleksan, ali se da svesti na dvije stvari. To je, ima jako puno toga za učit, a drugo je zapravo da su potrebna određena znanja matematike da bi se uspješno savladalo gradivo tih predmeta. Ovo drugo je jedno od razloga zašto se ovi predmeti zovu ovako kako se zovu, tj. Zašto se ne zovu kao prije, a to su osnovne tehnike 1 i 2. Neki od vas koji su pratili, koji su malo gledali sadržaj ovog kanala, će primijetiti da snimke mojih alternih od prije 3-4 godine imaju nazive osnovne tehnike 1 i osnovne tehnike 2, a da su međuvremenu se te stvari promijenile na osnovne tehnike i elektrotehnički magnetizam. E sad, što se točno desilo i kako to vezimo s ovim zašto je predmet težak, ću vam sad objasniti konkretno. Osnovne tehnike predmet ovakav kakav je trenutno je zapravo miks osnovne tehnike 1 i osnovne tehnike 2 iz prošlosti. To je, uzeli smo sve što je vezano za mreže i zamiješali to u jedan predmet koji smo stavili u prvi semestar. Dok u elastetni magnetizam zapravo ulazi sve iz osnovne tehnike 1 i iz kojih smo još izbacili istosmjene mreže. Sad, zašto se to desilo? Naime, dolazite iz srednje škola u kojem zapravo imate nekako, pratili ste određene teme iz matematike, ali ste ih ili obradili loše ili ste ih vi usvojili jako loše i nakon naše iskustvo je pokazalo da vi još niste spremni u prvom semestru savladati i objašnjavati zašto otpornik, kondenzator i zavojnica rade na način na koji rade. Tako da smo odlučili ta objašnjenja prebaciti u drugi semestar, a u prvom semestru ćemo samo se igrati sa mrežama bez zapravo dubljeg razrašljavanja kako elementi u tim mrežama rade, tj. Funkcioniraju. I eto nas na osnovne tehnike. Dakle, istosmjerne mreže, izmjenične mreže. Ali i dalje taj predmet zahtijeva određena znanja matematike i kažem, to je taj drugi razlog zbog koji je on težak. Već zapravo, u drugom, trećem tjednu kad krenemo raditi metode rješavanja istosmjernih mreža, ćemo se susret sa prvim stvarima koje ćete morati znati iz matematike, a to je rješavanje sustava linearnih jednadžbi. I to nije pretjerano teško, jer redovito ćemo zapravo našim metodama svojiti te sustave na tri jednadžbe i nepoznanice, koje zapravo možete besplatno riješiti sa vašim kalkulatorom. Dakle, ne idemo predaleko, ali već u petom tjednu, ako se ne varam iskreno, kada krenemo se baviti sa izmjeničnim signalima i počnemo pričati recimo o definiciji srednje i efektivne vrijednosti signala, ćemo već koristiti pomoć derivacije integral i bilo bi super da ih vi to tada razumijete. Zadovoljit ćemo se s njim da znate koristiti, ali za vaše znanje i za vaše razumijanje tog dijela gradiva bi bilo super da vi to razumijete. Nadalje, čim se zapravo prebacimo na izmjenične mreže, a to je ako se naravno već u šestom tjednom nastave ili sedmom, koristit ćemo fazorski račun koji je zapravo vezan na vektorski račun, jer fazori su rotirajući vektori, tako da bi bilo super da imate to znanje linearne algebre vezano za vektorski račun. E sad, u izmjeničnim mrežama ćemo zapravo cijelo vrijeme koristiti izmjenične signale, ali ćemo svesti sve na sinusne signale. Dakle, poznavanje trigonometrije je bilo fantastično, to je bit će nužno. I sad, kad kažem poznavanje trigonometrije, ne mislim da mi znate ono, lupiti sinus alfa je a kroz c. To nije poznavanje, to je naučena formula na pamet. Dakle, tražit ćemo i bit će vam potrebno razumijevanje činjenice da su sinus alfa i kosinus alfa zapravo y i x koordinata.
točke na jediničnoj kružnici koja se nalazi pod kutem alfa s obzirom na pozitivan dio osi x. Neki od vas će otprilike ovom trenutku imati upitnike nad glavom, ali ako to sad ne razumijete, otvorite knjigu srednjoškolske matematike i počnite ponavljati. Sve te koncepte iz matematike ćemo mi ponoviti prvi put s vama, ali u jednom trenutku ćemo prestati ponavljati. Dakle, bit će i potrebno u tom trenutku usvojiti. E sad, pripremili smo vam u prvom tjednu nekakvu zapravo mali testić u kojem ćete samo ocijeniti vaše znanje. Znači, kolega Zupa Bakša vam je priredio nekih 7-8 začića i probajte ih riješiti sami u ovom trenutku da vidite gdje stojite. Da sami shvatite zapravo kako vam točno ide. Također, stavio sam na LMS linkove za autore 01, 02, 03, dakle namjerno imaju oznaku 0 jer su uvodne, gdje ćete proći trigonometriju, vektorski račun, sinusne funkcije i infinitezimalni račun. Uspio sam to izgovoriti, to je super. Ponovite sve to, bit će vam potrebno. E sad, osim toga kao predmet je težak, velik je. Konkretno 3 sata predavanja tjedno, 3 sata outdooring tjedno i sveukupno 5 laboratorijskih vježbi, sad po 3 školska sata, dakle 15 sati ukupno. Mnogi od vas dolaze iz gimnazije, sa elementima ovom predmetu se uopće niste susretali i zbog toga će vam to biti izazvano. Mnogi od vas dolaze iz strukovnih škola, s elementima ovog predmeta ste se sve susretali, ali sad sve to ide na neku novu razinu i zapravo će vam faliti vjerojatno matematičkog znanja. Ali svakako, svima vama će biti jako puno gradiva koje će se iz tjedna na tjedan dovezivati jedno na drugo. Što znači da ako recimo propustite 4 tjedna, tj. 4 tjedna ne pogledate što smo radili, ćete se sjećati kada ste pali s Marsa. Neće vam biti uopće jasno. Dakle, ključno će biti raditi konstantno. Također, ono što savjetujem, a ponavljat ću to milijun puta u buduće, jest da postavljate pitanja. Molim vas, kad vam držim predavanje, čim nešto kažem što ne razumijete, pitajte. Ako vas sam pitat tada, pitajte kasnije. Naime, s tim su možete staviti poruku. Možete mi poslati poruku. Na LMS-u imate forum za komunikaciju, imate moj mail, imate službene konzultacije također. Možete postaviti pitanje meni i bilo kojem drugom kolegi. Kažem, što dulje čekate da sami razjasnite ono što vam nije jasno, to će vam biti teže. Također, molim vas učite redovito, evo, to sam već naglasio. Dobro, to smo manje više sve pokrili. Ajmo sad porazgovarati o materijalima koji će vam biti dobri za učenje ovog predmeta. Konkretno u PowerPointu na koji ćemo malo kasnije doći, će vam biti naglašeni neki materijali, ali sad ću vam zapravo na kraju kraja pokazati. Koje knjige vam bila zgodne? Ja ću sad proći kroz više njih, naravno ne morate nabaviti sve, nabavite neke od njih, ali postoje bolje, postoje lošije. Konkretno, evo ovako. Branislav Kuzmanović, Osnova tehnike 1. Dakle, zbirka i knjiga. Ova knjiga, to je Osnova tehnike 1 konkretno, će biti korisnija sljedeći semestar na predmetu elektrotehnika i magnetizam. Ali, ima određen dio vezan za istosmjerne mreže i onda bi zapravo poručio da se sad svako nabavite. Jer kažem, i ovako onako će vam trebati sljedeći semestar. Što se tiče tih istosmjernih mreža, njih ćemo više zapravo vježbati iz zbirke primjera osnovne tehnike kolege Čehovića, koju možete naći uz pomoć Google-a. Sljedeće što ću vam predstaviti je udžbenik iz zbirke opet Branislava Kuzmanovića zvan Osnovne tehnike 2. Šokantno, kažem, naziv je onaj koji smo prije koristili. Ovdje se zapravo više priča o izmjeničnim signalima i izmjeničnim mrežama i ovo je definitivno preporuka da se nabavite izbirku iz knjigu i ovo će nam biti 9 tjedana naša nastava. Topla preporuka. Ako ćete bilo šta nabaviti, nabavite od udžbenika iz zbirke i od Šehovića zbirka. Također, alternativa ova dva udžbenika iz zbirka su ova dva. Od profesora Pintera, Osnovna tehnika je knjiga prva i knjiga druga. Također na lijep način sve predstavljeno, ima puno primjera, također preporučujem. Malo ćete ih teže naći jer zapravo nema, mislim da se više čak i ne izdaju, ali ima antikvarijatima, ima čak ja mislim i na Feru, malo Mivici, potražite, isto su dobre knjige. E sad, ono što još mogu preporučiti je zapravo ova zbirka zadataka iz fizike od profesorice Nade Brković, koja je to meni predavala fiziku u srednjoj školi u Mijocu. Ovo je prvo izdanje, mislim da sad izdanje je... Eto, neke tehničke poteškoće su se ispriječile u mom predstavljanju ove zbirke. Dakle, da ponovim. Velika plava zbirka, takozvana zbirka zadataka iz fizike od profesorice Nade Brković,
To je istina srednjoškolska zbirka iz fizike, ali preporučujem je jer je A dobra, B dobro će vam doći iz 3 predmeta na prvu godinu od tehnike, studija od tehnike, znači fizika, što bi trebalo biti logično. Osnovna tehnika istina manje, ali ima dijelova grada koje se odnose na njega. I elektricitet i magnetizam, što je zapravo dobar dio ove zbirke, te kažem preporučujem, ako je, pogotovo ako već imate. Ovo je prvo izdanje, nove izdanje sam, mislim, ako se varam, do 4 dijela. Dakle, velika plava zbirka, profesorica Nada Brković, ujedno ovim putem pozdravljam. Sad, time smo pokrili materijale koji su vam potrebni slash korisni. Ajmo još samo predstaviti jedan materijal koji njegov dio bi vam mogu biti zanimljiv. Dakle, ovo spada u kategoriju za one koji žele znati više. Dakle, serija predavanja, znači veliko, teško, tri volumena, Feynmanove lekcije iz fizike. Malo prije spomenuta profesorica Nada Brković mi je ovo preporučila, istina ona ima originalni ruski, ja ga baš ne govorim, tako da se za engleski. Tvrdi uvod tri volumena, nama, to jest vama, a i meni, konkretno drugi volumen će biti najzanimljiviji, ali sad kad moću da vam postaviti sva tri. Dakle, prvi volumen, Mainly Mechanics, Radiation and Heat, znači pretežito mehanika, radijacija i heat, znači nije vrućina nego toplina, tako je. Pa da, zvuči kao nekakve lekcije iz fizike, srednje škole i prve godine faksa, ali nevezano za ovaj predmet pa nećemo previše u dubinu. Volumen 2 je ono što nas zanima. Volume 2, Mainly Electromagnetism and Matter, dakle tvar, ali ono što je bitnije, elektromagnetizam. Elektricitet i magnetizam nam je drugi semestar predmet, osnova tehnike je ono što zapravo je primjena tog predmeta. Ovo bi vam moglo biti jako zanimljivo. Ovdje ima jako puno toga što se zapravo mi ne dotičemo na predmetu, ali svejedno je jako zanimljivo. Ja čitam iskreno da nađem nekakve interesantne stvari koje bi vam mogu prenijeti i iskreno fakat preporučujem. Matematika je možda malo napredna, ali na kraju kraja ne morate to obavezno čitati, nije da će ovo se ispitivati o tome. Volumen 3 je pa dosta zahtjevan, ali također dosta zanimljiv, tako da bacite oko. Istina onako, at your own peril, što bi se reklo, kvantna mehanika. Mislim da naslov dovoljno govori o zahtjevnosti takvih tekstova. Svejedno mislim da bi vam mogao biti zanimljivo. Ok, i time smo predstavili zapravo sve te materijale u ovom fizičkom obliku, znači knjizi. Naravno, postoje razne digitalne materijale koji bi vam mogli biti korisni. Na kraju kraja, videi poput ovih koji se nalaze na YouTube kanalu. Po milijuniti put vas pozivam da se slobodno pretplatite, preporučite kolegama s drugih fakseva, podijelite sa familijom itd. Meni je uvijek drago vidjeti da neko se pretplaćuje i lajka moj rad i moj trud. Ali kažem, osim toga imate LMS na kojem zapravo linkamo sva predavanja, razne zadatke riješene i prezentacije svih nas profesora, znači kolega Zupa Bakša, kolega Tomljenić, kolega Šterci, na kraju krajeva ja. Tu je LMS gdje zapravo se mi imamo reći dopisujemo, gdje zapravo imamo ta predavanja, te ta snimljena predavanja ostavljena tamo snimljena. Obično zapravo vam ja odradim predavanja pomoću sve prezentacije koje vam je prvi run kroz ono što želim ispričati u ovom videu, pa onda nakon toga počnem tim iskustvom snimam ovo tu, nadam se da će to ispast bolje. I to je to, znači TLDR ovog tu videa kratko jest predmet je težak jer matematika i ljenost i knjige. Popis tih knjiga ću daći u opisu ovog videa. Ajmo sad baciti oko na prezentaciju koju sam vam pripremio, u kojem ćemo raditi gradivo ovog tjedna, tj. Prvog tjedna, proći ćemo način polaganja ovog predmeta i način funkcioniranja ovog predmeta. Evo nas u dijelu uvodnog predavanja u kojem ćemo zapravo pričati o ciljevima ovog predmeta i načinima njegovog svođenja, te zapravo načinima njegovog polaganja. Opet moj ime je Vladimir Šimović, tu vam je naveden moj mail, slobodno ga koristite za javljanje s bilo kakvim pitanjima. To je moj ured na Kojnovojskoj 1110, slobodno svratite u terminima konstacije ili kad se najavite. Koji je cilj predmeta osnovne tehnike?
Pa ovako, generalno, navedeno bez ulaska u detalje, cilj nam je da vam omogućimo razumijevanje temeljnih zakona, principa i pojava iz područja istosmjernih i izmjeničnih krugova. Želimo vas pripremiti teoretski i praktično za usvajanje znanja i vještina iz stručnih i specijalističkih predmeta. Ukratko, zamislite vaš studij kao nekakav jelovnik u kojem birate što ćete pojesti, što ćete naučiti. Ideja ovog predmeta je kao neki tasting meni. Probajte od svega pomalo, upoznate se sa sastojcima, tako da biste lakše mogli donijeti odluku što ćete probati sljedeći put kad shvatite ovaj restoran, to jest koje predmete ćete izabrati na višim godinama studija i što bi vas to najviše moglo zanimati. Da, i također temeljna znanja da usvojite da biste mogli razumijati manje više sve što vam slijedi u obrazovanju. Ako bi išli to promatrati detaljno, onda bi pričali zapravo o ishodima učenja. Kao što im ime kaže, kad biste učili, to jest pripremali se za ovaj predmet, učili njegov gradivo, ovo bi bili ishodi tog samog učenja. Mi smo ih definirali šest. Tri na ovom slajdu su, pa ova tu koju vidite, ali ja ću sad malo na brzaka proći kroz njih. Znači, za početak ćete naučiti formulirati osnovne pojmove, dakle napon, struja, grane, jednadžbe ustroja za primitivne elemente, ti su otpor, ideal, naponski i strujni izvor, jednostavni složeni strujni krug, te mjerni instrumenti, te formulirati zakone, Kirchhoff zakon i Joule-ov zakon vezane uz kompoziciju električnih strujnih krugova istosmjerne struje. To će nam biti, ako se varam, prva dva tjedna naše nastave. Sljedeća dva tjedna će se vezati za ishod broj 2, u kojem bi se trebali naučiti kombinirati metode i teoreme, dakle metodu kontinuih struja, metodu potencijala čvorova, načelo pridodavanja, to je princip superpozicije, Thevenin teorem, Nortonov teorem, a i Milmanov teorem, prilikom rješavanja problema vezanih uz linearne mreže istosmjerne izmjenične struje. E sad, ovdje nas je navedena izmjenična struja, iako prva tjedna ćemo te metode koristiti za istosmjernu struju, ali vidjet ćemo kasnije, zapravo tamo negdje oko 8. 9. tjedna, kako se te iste metode daju primijeniti na krugove izmjenične struje. Treći ishod bi zapravo bilo povezati teoreme i metode rješavanja linearnih mreža istosmjerne struje s pojavom kondenzatora kao elementa strujnog kruga, te zakonima komutacije, dakle početni uvjeti, prisilni slobodni odaziv, prijelazno i stacionarno stanje i prijelaznim pojavama, punjenje i pražnjenje kondenzatora i zamjenica preko otpornika. Konkretno, tamo negdje u šestom tjednu ćemo zapravo ubaciti naš kondenzator kasnije i zamjenicu u istosmjerni strujni krug i vidjeti kako se točno ponašaju. Tu ćemo malo se igrati sa eksponencijalnim funkcijama i to će biti punjenje, priča o punjenju i pražnjenju tih elemenata. Sljedeća tri ishoda učenja su ova koja možete vidjeti na ekranu. Dakle, četvrti ishod učenja bi bilo komentirati odnos napona i struja sinusnih valnih oblika na otporniku, zavornici i kondenzatoru, koristeći pojme vezane uz mreže u vremenskoj domeni. Dakle, valni oblici napona i struja i njihove podjele, srednja i efektivna signala te nekakvi omjerni faktori. Te metode prikazanja sinusnih veličina, fazor i fazorska transformacija, fazorski račun. Dakle, u nekom trenutku ćemo završiti sa istosmjernim mrežama i sa prijelaznim pojavama i tu zapravo je onaj dio vezan za prvi međuispit na ovom predmetu o čemu ćemo malo kasnije. Jednom ćemo krenuti zapravo na predstavljanje izmjeničnih oblika struje napona, te ćemo se najviše koncentrirati na periodičke, to jest sinusne valne oblike, gdje ćemo onda gledati malo kako se ponašaju srednja efektivna vrijednost, uvest ćemo nešto što zovemo fazor i fazorsku transformaciju da bi mogli koristiti fazorski račun pomoću kojeg će nam biti zapravo lakše baratati s tim pojavama. Peti ishod nam govori da bi se zapravo vi trebali formulirati i oblikovati pojmove vezane uz impedanciju i admitanciju, vrste i pretvorbe vrsta spojeva i tih istih, dakle serijski, paralelni, mješoviti, trokut i zvijezda, električnu snagu bi se trebali znati formulirati, dakle trenutnu, prošlu, radnu, jalovu, prividnu, trokut snage, iskaz i dokaz teorema o maksimalnoj snazi, te uz frekvenciju karakteristike kruga, rezonancija, faktor dobrote i faktor gušenja. Dakle, peti ishod je čisto vezan zapravo za prikaz trošila u izmjeničnoj mreži u obliku zapravo impedancije, dakle serijskog spoja RLC i admitancije paralelnog RLC spoja i zapravo pretvorbe tih istih kao što smo radili samo za otpornike,
Također ćemo definirati snagu, to sve njegove oblike koje sad postoje, ne samo u istospjenim mrežama gdje postoje takozvani veliki P, što je radna snaga zapravo. Te ćemo zapravo komentirati frekvencijsku karakteristiku kruga, dakle gledat ćemo kad se dešava rezonancija i pod kojim uvjetima, koji su njezini efekti, dakle faktor dobrote i faktor gušenja. Finalno, šesti ishod će biti formulirati pojmove vezane uz više fazne sustave, dakle općeniti princip djelovanja, prednosti i klasifikacije tih istih, te njihov najčešći oblik, trofazni sustav, dakle njegovi osnovni spojevi, definicije faznih helijskih veličina, te proračun mreža sa nesinusnim periodičnim valnim oblicima i pojam transformatora. Pojmove samoinduktiviteta, međuinduktiviteta, faktora induktivne veze i ekvivalentni krug sa vodljivom vezom, te pojam idealnog transformatora. Ovo se vezano za transformator će zapravo samo ćemo malo umočiti prste u to gradivo, ako ćemo više ekspandirati u preventu velocitetu magnetizam, kad ćete malo više znati o samoj zavodnici i načinu indukcije elektromotora sionanja. I to je tih šest ishoda učenja. Kažem, ideja zapravo naša želja je zapravo da vi usvojite svih šest. Da biste naravno položili premet, tračite zapravo usvojiti svih šest sa ocjenom dovoljan, ali nećete moći položiti premet bez da ne usvojite svih šest ishoda učenja. Oblici izvođene nastave. Ovaj slajd nam zapravo govori kako je ovaj predmet organiziran. Manje više već ste vidjeli to u rasporedu. Imamo 45 sati predavanja, 45 sati autornih i 15 sati laboratorijskih vježbi. Što ukratko znači 3 sata predavanja tjedno, 3 sata autornih tjedno i 15 sati, znači u prosjeku 1 sat labosa tjedno, ali zapravo to će biti u 5 navrata po 3 školska sata, dakle 5 laboratorijskih vježbi. Vaš uradak, tj. Uspješnost svakog studenta će vam pratiti kroz izvedbu laboratorijskih vježbi, zadaća među ispita te usmenog ispita. Vidjet ćete zapravo kroz LMS ćete dobijati periodički domaće zadaće, imat ćete među ispita i ispita, te ćemo s vama razgovarati na usmenom ispitu. A o tome kako to izgleda ćemo malo pričati kasnije. E sad. Polaganje predmeta, to jest ovdje je zapravo pisano na koji način zarađujete bodove za prolaz takozvanog pismenog dijela ispita. Znači ovo je sveukupno 220 bodova i to onaj dio da biste pristupili usmenom ispitu. Dakle, ajmo redom. Imamo dva među ispita, prvi i drugi, i svaki od njih nosi po 100 bodova. Dakle, da biste zapravo položili pismene, da biste položili među ispite, morate imati 100 bodova sveukupno zapravo iz tih među ispita, dakle pola, 100, 200 je pola. Alternativno možete izaći na ispitni rok i zaraditi 200 bodova od jednog. Dakle, ovo je 200 bodova kako god glave, da li je to za vrijeme predavanja ili poslije za vrijeme ispitnog roka, to je izbor samo na vama. Prvi među ispit će biti negdje u 8. tjednu nastave, a drugi među ispitu 15. O tome malo kasnije. Laboratorijske vježbe, dakle, imaju sljedeće stvari. Imate 15 bodova iz njih. Što to točno znači? Ovdje tu imamo, piše 1 plus 2. Znači, 5 laboratorijske vježbe po 3 boda svaka. 1 bod iz pripreme, koju zapravo možete rješavati doma, a 2 boda iz same laboratorijske vježbe. Da biste dobili potpis iz predmeta, što znači da biste dobili, zaradili zapravo mogućnost izlaska na pismeni ispit, trebate iz ovog dijela tu, dakle na same laboratorijske vježbe, zaraditi pola, dakle po jednu laboratorijsku vježbu. Kako će izgledati laboratorijske vježbe ćete naravno vidjeti kasnije. Vama koji recimo dolazite iz gimnazije će biti malo teže, pa slobodno se uparite na laboratorijskim vježbama sa nekim koji je bio u strukovnoj školi, tako da vam može malo pomoći. I definitivno uvijek slobodno postavite pitanja i laborantu i asistentu ili predavaču koji se tamo nalazi s vama. Dakle, 200 bodova jesu ispiti ili među ispiti, 15 bodova su laboratorijske vježbe, te imamo nešto što se zove zalaganje, i to je 5 bodova. To će biti vaše domaće zadaće. Znači 5 domaće zadaće po 1 bod. E sad, to se čini malo, ali razmislite da vi zapravo možete 20 bodova iz ovog predmeta zaraditi, a to je malo manje od 10%, to je znači 9.1%, možete zaraditi ili na laboratorijskim vježbama i doma. Zašto je to bitno? Pa
Pogledajmo sljedeći slajd. Dakle, na ovom slajdu možemo vidjeti pragove ocjena za polaganje pismenog dijela ispita na ovom predmetu. Dakle, vidite, 55% vam je potrebno za ocjenu broj 2, to je 121 bod. E sad, zašto to naglašavam? Pa naime, ako što više izgubite bodova na onom permanentnom dijelu, to je zalaganje i labosi, to morate više na pismenom ispitu ili kroz među ispit zaraditi za dvojku. Dakle, teoretski, ako iz labosa dobite minimum, to je 5 bodova, domaće zadaće ne napišete ništa, vi morate skupiti 116 bodova od 200 na pismenom ispitu ili među ispitu da biste dobili ovih 121 za prolaz. Dakle, best case scenario, znači u najboljem slučaju, vi možete skupiti 20 bodova na domaćim zadaćama i labosima i onda zapravo morate skupiti 101 od 200 na ispitu ili među ispitu da biste dobili 2. Pazite na to. Sami među ispit inače traju 60 minuta, a ispitni rokovi 120 minuta, broj zataka na među ispitu 3, na ispitni rokovi 5. E sad, s obzirom na situaciju i koronu, vidjet ćemo kako će se to mijenjati, pošto su ispiti i među ispiti obično uživo. Ovaj put ćemo još vidjeti kako će to izgledati, kažem. Među ispiti već sada znamo da će biti online, za ispitni rokovi ćemo još vidjeti. E sad, ajmo samo na brzaka prokomentirati gradivo prvog i drugog među ispita. Dakle, prvi među ispit će ispitivati znanje prvih 6 tjedana nastave. Dakle, ovaj prvi dio, znači kompozicija električnih krugova, Kirchhoffove zakone, Joule-ov zakon, također napon, potencijal, generalove izvore. Ukratko, prvih 4 tjedna su zapravo istismjerne mreže i metode rješavanja istih. Peti tjedan su zapravo krugovi s kondenzatorima i šesti tjedan su prijelazne pojave, znači zavojnica i kondenzator u istosmjernoj mreži. Eto, to je prvi među ispit, možete ga očekivati u 8. tjednu nastave, dok će u 7. tjednu biti probni online među ispit, ćete da vidite kako će to funkcionirati. Drugi među ispit će zapravo biti vezan za izmjenične mreže. Dakle, 7. i 8. tjedan se više dodiruju činjenice da se moramo upoznati sa izmjeničnim veličinama, znači definiranje srednje efektivne vrijednosti tih istih, onda fazijski račun, to jest kako zapravo igramo sa kompleksnim brojevima da bismo se lakše mogli igrati sa fazijskim računom, i onda zapravo sljedećih 4 tjedna vezano za izmjenične mreže, to je dvofazne, a onda zapravo 13. tjedno predstavljamo više fazne sustave, to je trofazni najviše. U 14. tjednom se igramo sa periodičkim nesinusnim valnim oblicima, dakle vidjet ćemo kako ćemo zapravo nekakve takve signale predstaviti kao linearnu kombinaciju raznih poznatih periodičkih sinusnih valnih oblika. I zadnji tjedan će zapravo biti upoznanje s transformatorom i to gotovo taj zadnji tjedan sigurno neće ulaziti u drugi među ispit, pošto će taj tjedan biti taj drugi među ispit. Dakle, to je to, znači drugi među ispit u 15. tjednu, sveukupno 9, to znači 8 tjedana gradiva ulazi u njega. Samu literaturu sam već zapravo predstavio u onom dijelu u kojem ste me zapravo gledali. Još bi samo istaknuo dvije potencijalno zanimljive zbirke, to je ova od Edministra Electric Circuit, nju pogotovo naš predavač Davor Štrica, ali zbilja je dobra, tako da preporučujem da se pogledate online pa je nabavite i malo rješavate zatake iz nje. I od naše bivše predavačice i asistentice Gordane Lukić, zbirka zataka iz osnovne tehnike, ona je zna 2012. isto ima zanimljivih primjera. Tu je Felja sa Fera, osnovna tehnika, primjer satice za vježbu, isto ako možete nabaviti od kolega ili jeftino kupiti, nema razloga, isto ovo također ne rješavate nekakvih zataka. Od viška glava ne boli, dapače, polaže se predmet. I tu zapravo dolazimo do kraja ovog uvodnog predavanja. Svakako pratite YouTube kanal Kolegija, tamo ću vam stavljati ova predavanja. Imate nekakvu Facebook stranicu Kolegija gdje ja vam obično stavljam nekakve zabavne stvari. Mimove zanimljivosti. Opet tu je moj email na kojem se možete javiti. Konsultacije ću vam najaviti u Teams kanalu ili na stranici moj TVZ premeta. Osim toga preporučujem, čisto malo da radi zabave, ovaj Electroboom YouTube kanal. Eto, možete pogledati jednog elektrotehničara iz Amerike kako redovito gradi zanimljive stvari i još češće uspijeva sam sebe
zapaliti, ozlijediti, spržiti i ukratko zapravo igrati se sa strujama. To je sve. Ako imate bilo kakvih pitanja, ostavite zapravo u komentarima i pozdrav!